Dragi prijatelji, dobro večer, mir i dobro. Evo, izuzetna mi je čast pozdraviti vas danas ovdje na Trsatu, u svetištu Gospe Trsatske, u auli Ivana Pavla II. Prigodom ovog pomalo posebnog događaja, to je predstavljanje knjige Katolički identitet i hrvatski preporod Smiljane Rendić, koji je priredio gospodin Vlado Čutura, kojega pozdravljam. S njime je i monsignor Ivan Miklenić, to su naši gosti iz Zagreba koji su nas danas počastili svojim dolaskom i koji će nam nešto reći o samoj knjizi. Dobrodošli. Napose mi je drago da upravo ovdje, na ovom mjestu, govorimo o novinarki Smiljani Rendić, jer je ona zadnje godine svog zemaljskog života provela ovdje na Trsatu i sahranjena je na Trsatskom groblju. Znači, imamo razloga ovdje govoriti o njoj, a isto tako, kao što ćete i čuti, u mnogim svojim pričama i prilozima Smiljana spominje upravo svetište Gospe Trsatske, spominje zvonik Gospe Trsatske, znači spominje događanja ovdje na Trsatu. Pa da krenemo, evo, za početak najavljujem prvog koji će progovoriti o knjizi, a to je profesor doktor fra Emanuel Hoško, redoviti profesor u miru, ali ne na miru, koji još uvijek puno radi, i sve ostalo bilo bi suvišno reći, jer kad bi krenuli ne bi stali. Pa evo, fra Emanuele, molim vas da dođete. Poštovane dame i gospodo, osobito vi crkveni dostojanstvenici, Veronika je rekla da je Beritica spominjala u svojim spisima i crkvu Trsatsku i toren crkve, ali ne spominje fratra. Tako da je onda šansa da se to popravi pala na mene, da mogu prvi progovoriti o ovoj knjizi Katolički identitet i hrvatski preporod. Prije nego što počnem govoriti o Beritici i o toj knjizi, htio bih reći jednu svoju uspomenu koju duboko pamtim. Tri puta sam bio na razgovorima u negdašnjem SUP-u. I jednom zgodom, u jednom od tih razgovora, prvo pitanje je bilo: a zašto vi primate na razgovor Smiljanu Rendić? Ja sam izbjegao odgovor, jednostavno sam rekao: pa mislim da do sada nisam nikoga koji je htio sa mnom razgovarati protjerao. Pa naravno, onda nisam niti nju. Ali u to je tog šefa zvao netko. On se digao, otišao, mene ostavio samoga, čuo sam samo kako magnetofon u stolu radi, ali kad se vratio, onda je zaboravio što je prvi puta pitao, pa nije niti taj razgovor nastavio. Svakako treba zaključiti da je Smiljana Rendić 70. godina bila osoba zanimljiva i za SUP. Bilo je to vrijeme poslije njezinoga velikoga članka, to čak nije članak nego rasprava, Izlazak iz hrvatskog genitiva, objavljenog u Kritici, časopisu Matice Hrvatske, bila na sudu, osuđena, ali je i bila u isto vrijeme uvjetno osuđena, tako da u zatvor nije morala ići, ali je izgubila radno mjesto i doselila na Trsat. Smiljana Rendić nama starijima je poznatija pod pseudonimom Berit. I taj pseudonim je sama izabrala i on je znakovit. Židovska riječ Berit znači savez. Ona je gledala i svoj
život i svoje djelovanje u službi saveza. Nije htjela razdvajati ljude, pogotovo ne da bude razlog sukobljavanja, nego je bila zato da se ljudi međusobno povezuju, razumiju i da jedan drugome pruže ruke. Njezina gotovo 40-godišnja prisutnost u Rijeci bila je sva u službi novinarskog dijela, najprije u glasniku Svetoga Antuna, današnja Veritas, a onda kasnije u službi Glasa Koncila. I ovaj izbor njezinih tekstova zapravo je panorama onoga što se je uredniku ovoga zbornika činilo da je najbolje staviti u prvi svezak. Nadam se da će još sabirati, zapravo probirati njezine tekstove i da će slijediti i drugi svezci poslije ovoga prvog. Taj prvi svezak ima 5 dijelova. Prvom je naslov Ja govorim hrvatski, drugi je saf usredotočen na teme Drugog Vatikanskog koncila i njegovog odjeka u crkvi, treći Kakvi smo mi, takva su vremena, četvrti Židovi i kršćani, a peti U ime Hrvata u knjizi života. Onaj tko je pjesničke duše, neka počne čitati knjigu od 5. dijela. To je molitva za milost slova. To je njezina reakcija na 13 godina hrvatskog kršćanstva. Onaj ko želi vidjeti kako je njezino srce nacionalno kucalo, nek počne sa prvim člankom, prvim dijelom. A drugi i treći dio su osobito bliski svakom čitatelju. Ipak treba jedna osobita predispozicija za čitanje tih njezinih novinskih članaka. To je uglavnom sve objavljeno u Glasu Koncila. Taj drugi i treći dio zapravo otkriva kako je Smiljana Rendić pristupala svojim suvremenicima. Ona ne skriva pred njima ono što sama doživljava, ali uspijeva staviti u prvi plan doživljaja ono što nju okreće Bogu i okreće ljudima da bi ih okrenula Bogu. Možda je tako najbolje reći. Piše, opisuje različite ljudske sudbine, piše i opisuje događaje, ali uvijek sa tom jednom tihom tendencijom da to bude put do Boga. Mislim da je to bio temeljni njezin novinarski stav. Nije nastupalo onako kako novinari neki vjerski i dan danas pišu, a to je gospodin nadbiskup je bio tamo i tamo, imao je to i to služenje, a ne spominje da je 3 bio na ručku i doručku. Ona počinje od doručka, nastavlja sa ručkom, a usput kaže šta je nadbiskup radio, ali u prvom planu njezinog zanimanja jest da li se nešto u ljudima dogodilo, da li se dogodio kakav pokret, da li se dogodio kakav iskorak prema drugom čovjeku, iskorak prema Bogu. Neću više govoriti o tome jer ima onih koji su za to kvalificirani. Htio bih reći nešto što će jedva uspjeti reći, ali ako ne budete razumjeli, nije to prva stvar koju vi niste razumjeli, a meni sigurno nije prva stvar koju nisam uspio jasno reći. U uvodu koji je napisao gospodin Vlado Čutura, on ističe da je Smiljana Rendić u mladosti bila Domagojevka.
A onda spominje da je bila i kršćanski personalist. Treba to ženskom rodu kazati, bila je personalistkinja. I ne piše puno ni o jednom, ni o drugom. Hrvatski katolički pokret koji je pokrenuo biskup Mahrić krajem 19. stoljeća na Krku, u jednom određenom razdoblju dobiva svoju izrazitu vodstvenu glavu u Domagoju. A onda oni koji prihvaćaju tu vodstvenu funkciju tih izabranika, oni se nazivaju Domagojevci, a taj naziv postane još određeniji i još više prihvaćen kada se katolički pokret, osobito među mladima, dijeli. Jedni se opredjeljuju za takozvane orlove i hoće prkositi jugoslavenskom sokolu, a onda da se ublaži taj sukob, preimenuju se u križare i njima je u presudnom momentu stupio na čelo blaženi Ivan Merc. Slušajte, Merc je blaženik. Ja ne mislim ništa reći da je Merc htio pogrešno učiniti, pogrešno voditi, ali ću reći bez obzira na to što vi mislili, posljednji predsjednik križara bio je bosanski Poljak Nedjeljski, a bio je prvi i posljednji šef ustaške uzdanice. Enevalja. Domagojevci nisu se toliko politički kasnije organizirali kao što su na samome početku, upravo tu u Rijeci, Rogulja i Ekert pokreću katoličke novine. Kasnije od toga raste Pučka katolička stranka. Sve je to u redu, ali je manje više ubrzo pomalo. Neposredno prije Drugog svjetskog rata i u samim početcima Drugog svjetskog rata, Dujmović, koji je duhovnik Domagoja, piše u svojim memoarima ovo, dvotočka. Vidio sam po noći Maksa Pelozu kako se druži sa partizanima. To je bila ljevica katoličkog pokreta Domagoja. Njoj je pripadao čovjek koga smo mi stariji svi znali, a ovdje u Rijeci nam je bio i drag zbog znanja, i drag zbog ljudskosti, pokojnog akademika Branka Fučića. Fučić je pripadao skupini koja nosi naziv kršćanski personalisti. O čemu se radi? Kršćanski personalizam jest pokret katolički koji je nastao zahvaljujući filozofima Jacques Maritainu, Emmanuelu Monnieru u Francuskoj. Još dan danas izlazi njihov list Esprit, duh. Neven Šimac, koji se i po Hrvatskoj mota, naš čovjek, je jedan od članova uredništva Esprija. Šta hoće taj pokret personalizma? Kratko ću reći. Tri stvari. Prvo, nastao je u vremenu tadašnje svjetske ekonomske krize 1929. godine. Tako da bi trebao sličan pokret nastati i danas. Sa zadatkom, može li se utjecati na kapitalizam da uspije promijeniti svoju funkciju i da ne bude pljačkanje ljudi, nego da bude stvaralačka epoha. Ubrzo je došlo do drugoga cilja, a to je nikao je fašizam, pa nacionalsocijalizam, a onda je pokazao i socijalizam, to jest komunizam, svoje pravo lice.
tri totalitaristička pokreta koji su bezustavno obećavali jedan drugome rat. I on se je dogodio. Personalisti su htjeli rastočiti tu energiju, tu isključivost totalitarističku i dovesti do mira. I nisu uspjeli. Ali u nas, u Hrvata, je tada već bilo onih koji su slijedili. I najugledniji i u isto vrijeme najinteresantnija faca u tom pokretu je bio Isusova Stjepan Poglen. Molim vas, on je za vrijeme Drugog svjetskog rata našao se u Slovačkoj, pa se našao u SSR-u, pa se našao u Kini. I izvještavao je Svetu Stolicu o stanju, ali bio uvjeren da se može i u tim zemljama stvari okrenuti malo drukčije. Naravno da kao pojedinac nije mogao. Ali on je pokrenuo te personaliste najprije u Splitu, a onda u Zagrebu. I u Splitu se među tim prvim personalistima našla i Brit Smiljana Rendić kao djevojčica. Ona i Ivan Ciko bili su voditelji. I to je preraslo u njezino unutarnje uvjerenje. Valja se suprotstaviti totalitarizmu bilo gdje i kako god se on zvao. I valja u isto vrijeme boriti se za puno čovjekovo dostojanstvo, ne ističući individuum, nego gledajući u pojedincu osobu. I tek kada se poštuje osoba, ima šanse da...